Allah subhanahu wa ta'ala kaže mi smo objavili vjeru i mi ćemo je čuvati. Objavu. Allah kaže da je objavio vjeru koja je uputa i prava vjera i on će da je uzdigne. Allah kaže da su vjernici uspjeli, da konačni uspjeh i pobjeda pripada vjernicima, da će sačuvati vjernike. A mi znamo da vjernik ne živi lagodno na ovom svijetu. Jer Allah subhanahu wa ta'ala također objavio na jeziku poslanika sallallahu alaihi sallam et dunja siždun mu'mine wa džennetul kafir, dunjaluk je zatvor za vjernika, džennet za nevjernika. Allah subhanahu wa ta'ala objavio da je nas je stvorio da bi nas iskušao. Allah subhanahu wa ta'ala objavio da džennet je pripremio vjernicima, će u njemu zauvijek i vječno boraviti. I mi znamo, braćo moja, da život traje koliko? Vječno. I da mojom ili tvojom smrću nije život završen, nego jedna faza završena. I ako umreš na pravoj vjeri, ti si pobjedio. Nakon što prođe kaburski život, kad se svi skupe, tad će se pokazati šta je prava vjera i ko su pravi pobjednici, kad vlast samo Allah bude imao i pravedno prema ostalima, a s milošću prema vjernicima bude sudio. Pa kad jedni uđu u džennet vječno, a drugi uđu u džehennem vječno, vidjet će se da ovaj život nije bio uzalud samo vjernicima. I da je pobjeda pripala vjernicima. I da je Allah vjernike sačuvao tako što im je vjeru sačuvao, pa im je kasnije vječni život sretan dao. I da je sretan kraj pripao vjernicima. I tako dalje i tako dalje. Sve ono što je Allah obećao pokazat će se tad.